Riječ je o nastavku programa Infocentar za mlade Istarske županije, koji se provodi u višegodišnjoj suradnji s infocentrima i udrugama iz Rijeke, Gospića i Karlovca. Od 2014. godine zajednički uređuju informativni portal za mlade s područja tzv. regije Zapad, odnosno Istarske, Primorsko-goranske, Karlovačke te Ličko-senjske županije. Ministarstvo socijalne politike i mladih u Republici Hrvatskoj potiče osnivanje infocentara jer su oni prepoznati kao središnje mjesto za informiranje mladih i za sve područja koje su važne za mlade. Tako da svake godine oni raspisuju natječaj, tako smo se mi lani prijavili za financiranje kako bismo mogli što kvalitetnije obaviti naš posao i ostvarili smo financiranje od 75.000 kuna. Projekt Infocentar za mlade Labin započeo je u rujnu i sastojao se od nekoliko aktivnosti, od kojih je prva bila analiza potreba mladih za informiranjem, u kojoj je sudjelovalo 100-tinjak mladih osoba. Na temelju toga onda smo mi pokušali razraditi da informacije koje mi pružamo putem naših kanala, to su virtualni ili osobnim dolaskom u našu udrugu, budu prilagođene mladima i dostupne mladima. Tako da prosječno dnevno od 3 do 4 informacije od interesa za mlade objavljamo na našoj Facebook stranici koju prati preko 3000 ljudi i često nam doseg tih vijesti bude i preko 5000. Od ostalih aktivnosti ističe se radio emisija Infocentar realizirana u suradnji sa Radio Labinom koja je ugostila preko 30 ljudi iz sektora civilnog društva. Održana je radionica profesionalnog savjetovanja pri odabiru studija, obilježen je mjesec borbe protiv ovisnosti, a kroz projekt mobilnosti mladih 17 volontera iz različitih zemalja provelo je službu u Labinu. Nisam ništa znala o Hrvatskoj kad sam prvi put došla. Prilično je drugačije nego u Finskoj, pritom mislim na balkanski duh. Naučila sam mnogo o vašoj kulturi, ali i o vlastitoj, uspoređujući razlike. Priroda je prekrasna. Premda projekt službeno završava 31. kolovoza, Infocentar za mlade Istarske županije nastavlja kontinuirano djelovati kroz virtualne kanale.